Pozdrav ekipa, ja sam Tomislav i dobrodošli u moj podcast Priče iz Hrvatske. Moje ime je Tomislav i rođen sam davne 1976. godine. Kao i svako dijete, ja sam trebao neko ime. Roditelji su se dogovorili, ako bude curica, majka odabire ime. Ako bude dečko, ime odabire otac. Ovaj put otac je imao više sreće i čini se da se nije puno dvoumio oko imena, kao da je sve unaprijed znao. Nazvao me je Tomislav, u čast hrvatskog kralja, tako da smo kralj i ja postali nekako imenjaci. Ali tko li je taj kralj i što znači njegovo, to jest moje ime? Iako danas nemamo puno zapisa o kralju Tomislavu, znamo zasigurno da je vladao između 910. do negdje 928. godine. Znamo i da je bio jako hrabar, te je u to vrijeme uspio ujediniti sva hrvatska plemena. Ujedinio je Panonsku i Primorsku Hrvatsku, te od njih napravio respektabilnu vojnu silu koja se odupirala mnogim osvajačima kao što su u ono vrijeme bili Mađari, Bugari, ali i mnogi drugi koji su pokušali prisvojiti našu domovinu. Ništa novo za hrvatsku povijest. Sad onako kad malo bolje razmišljam u ovo naše moderno doba, dobro bi nam ponekad došao takav lik, da malo primiri ponekad strasti sjevera i juga za vrijeme nogometnih utakmica, gdje ponekad zna doći do pravih malih ratova. I zamislite, sve to samo zbog jedne obične lopte. No, vratimo se mi našoj priči. Tomislav je bio prvi kralj u hrvatskoj povijesti, ali nakon njega bili su mnogi drugi jednako tako hrabri i odvažni. Neki manje, neki više, međutim, moj imenjak je još uvijek broj 1 na top ljestvici hrvatskih vladara. Iz tog razloga mnogi gradovi imaju danas njegov spomenik. Za vrijeme Domovinskog rata mnoge brigade hrvatske vojske nosile su njegovo ime, a postoji i Tomislav grad koji se nalazi u prijateljskoj i susjednoj nam državi Bosni i Hercegovini. Svako ime ima i značenje, pa evo što neki izvori kažu o ovom kraljevskom imenu. Dominus na latinskom znači vladar ili gospodar, a Slavus pripadnika slavenskog naroda. Sa vremenom je, kao što to obično biva, došlo do pogreške, pa je tako Dominus Slavus postao Tomis Slavus, odnosno naš Tomislav. U ne tako davnoj prošlosti, na prostorima bivše Jugoslavije, ovo ime oduvijek je bilo najpopularnije u Hrvatskoj, no nerijetko ga se moglo pronaći i u Srbiji, Crnoj Gori, Slovačkoj i još po kojoj nama sličnoj i bliskoj slavenskoj zemlji. Dragi ljudi, nadam se da ste se zabavili i naučili nešto novo slušajući moj podcast. Želim vam svako dobro, veseli i zdravi bili i do slušanja.